Bavim se ovime od 2015. I napravio sam dosta lutke do sada. Veliki broj zapravo lutke otišao van Hrvatske. Hrvatska je malo tržište, internet je veliko tržište i tako. 1+1 to pospajali pa je tako ispalo. Ovisno koliko je lutka komplicirana, toliko je vremena treba za izradu lutke. Od nekakvih 3-4 sata to je za najjednostavnije lutke pa do nekoliko dana ili tjedana za neke vrlo komplicirane lutke. Bilo nekih narudžbi izvana, nekoliko lutke koje sam radio po nekoliko mjeseci. A najviše me veseli, imam i video, ima nekoliko svjedočanstva kad klinci dobe lutku, pa kakvo je to veselje. To je jedna stvar, druga stvar je mene osobno što veseli zapravo je da je vrlo kreativan rad. Svaki put je drukčija igračka, druga ideja, a motivacija je uvijek ista.